predbacivali da nije bio veliki Hrvat. Što znači biti veliki Hrvat, kako je on rekao? On je rekao, Balzac može biti veliki Francuz, ja mogu biti mali Hrvat. Nije volio biti ni veliki Ajdukovac, ni veliki Hrvat, ni veliki Spličani, jer svi veliki brzo izgore. Malo traju ti veliki. I veliki su uglavnom iz nekakvog ponosa i koristoljublja. A ovi mali, on je bio baš među tim malim ljudima. Moja kaleta je tisna, majlitja vengolondra, nima sunca, nima harje, ali ima moju ljubav. Ali vodile su se oštre javne polemike, treba li uopće Splitu ulica koja će nositi Smojino ime. Mnogi nisu zaboravili njegov novinarski književni doprinos. Nekako stidljivo i uz puno kompromisa, gradske su vlasti 2001. godine jednoj ulici u Velom Varošu dali ime Miljenka Smoje. Evo sad imamo ulicu Smoje. A ko ne zna gdje je kala od Smoje, pala mu na glavu kanta od boje. Vas da ima prdete od Smoje. Ja sam svojedobno, kad su bile polemike, dati Smojino ime nekoj ulici u Splitu ili ne dati, u Večernjem listu, dakle u prvom redu zagrebačkim novinama, napisao Smoji ulica i u Zagrebu, jer Smoje je nacionalna veličina. Možda utoliko veća što je nacionalna veličina postao na jednoj, da je tako nazovem, lokalnoj estetici, na jednom dijalektu. On je pisao čakavski, pisao je čitko. Znate, ljudi bi rekli, kad čitam Smoju, guštam. Uživam. Ja sam stalno nastajao da se suzbije jedna tendenca u Splitu, tendenca stanovitih intelektualnih krugova, ako ćete nekih političkih krugova, da Smoju vežu baš za Split. Međutim, on je izrastao više, on je izašao iz tih splitskih, da tako kažem, gabarita i on je nesumnjivo istaknuta hrvatska javna ličnost. On je hrvatski književnik. Smoje sam uvijek doživljavao kao velikana jednog dijalekta koji je tom dijalektu podario najveću moguću snagu književnog jezika. Ljudi moji, jeste li čuli ovo? Doktor Blaber poslije 20 dana će izaći iz bolnice, spava je sa svojom ženom. To ti smo došli. Da stavlja dugnu i neka ritkost kad čovjek sa svojom ženom spava. Ne bi meni tribalo srce minjat, samo da me ovi naš socijalizam nije ubija. De štrigame, de kapoto. Eto, prije rata moga sam svaku noć, a sada u socijalizmu njanci mi ne pada na pamet. Cukunu, pa te zato socijalizam kriv. A Vengo ko? O mene vridi sistem. Kad prođeš 50, nijedan ti sistem ne vridi. Njegov jezik, i to je, nije mrtav jezik. Ide, on je prilagodio jezik čitateljima. I to je važno, to je važno. Ako mi čitamo prve članke, to je neki jezik potpuno drugačiji od, na primjer, jezik koji ima u knjizi Dnevnik jednog penzionera ili, na primjer, u knjizi Velomisto. Važno je i to da jezik vonja od mora, od Dalmacije. U Splitu čovjek i ne može biti živi pisac, mislim. U Splitu uopće i nema živi pisac. U Splitu se može biti novinar, eventualno, ili ridikulne, a pisac se vrlo teško može biti. Smoje, nažalost, još uvijek nije aktualan samo zbog toga što je ostavio pišući. On je i dalje neko mjesto, točka prijepora. Sav interes za Miljenka Smoju uvijek negdje proizlazi iz toga, mrzim tu riječ, ali zgodno te kontroverze Miljenka Smoje, znaš ono, komunjare četnika, Jugoslavena, velikog Dalmatinca. Ali novi život Miljenka Smoje započeo je 2004. godine. Smoje zakoračio u povijest hrvatske književnosti. A ja nisam imao dilemu, kako bih je imao, on je bio mrtav tada već 8 godina kad je izišlo prvo izdanje moje povijesti i bilo je sasvim prirodno da on tamo bude. On je tada već bio mit. Mit koliko pozitivan, toliko negativan za neke, ne? Među Splićanima je Smoje prvi put uskrsnuo u vruće ljeto 2004. godine.
Predstavljanje biografije Miljenka Smoje vodila je prekretnici u odnosu Splita i Hrvatske prema Smoji. Ona je predstavljena na feribotu koji je bio privezan u Splitskoj luci i zaista se pretvorila u masovnu opsadu jednog feribota koji je skoro kihnja pod teretom tih ljudi. E naravno, ti ljudi nisu došli radi knjige, oni su došli radi Miljenka Smoje, jer ima osjećaj kada se konačno otvorila špina. I zaboravljene su te neke grube uspomene na gruba vremena, ljudi su se Smoje zaželjili. Upravo njega ovdje promoviramo večeras kao istinskog hrvatskog dalmatinskog genija koji zaslužuje svoje mjesto i u 5. i u 6. i svim ostalim stoljećima hrvatske književnosti. Mi nikako ne odobravamo nikakva više prešućivanja, niti ćemo tolerirati da ovakav genije bude na margini. I eto, danas oko 6 sam bio u Žrnovnicu, pokucao sam Smoj na grob i evo kako je teka ti razgub. Ko je? Ja sam Barba Smoj, Paško. Šta je novega? Evo je večeras u 9 promocija vašeg života na Semov brod, to je knjiga o vama. Napisani mali Ođalinko, Ivanišević. Hajde, obucite po stole, idemo. A oće mi bio ona na promociju? Oće. Je li 100%? 500%. E, onda ne idem. Još što sam naša svoj mir, samo bi mi još ona falila. Biografija se vjerojatno dogodila u zgodnome trenutku. Prošlo je dovoljno godina od njegove smrti. Političke strasti su se ohladile. U to vrijeme i Hrvatska televizija je započela s reprizom Velog mista. Nakon godina napada i ponižavanja, u Splitu je uslijedio proces ponovnog slavljenja Miljenka Smoje. Da nije ljubavi, da nije ljubavi. Zahtjevi da mu se podigne spomenik postajali su sve glasniji, pa je 2006. godine kipar Vasko Lipovac izradio prvu moguću verziju, nastalu prema fotografiji Feđe Klarića. Koncem 2007. godine Gradsko vijeće je raspisalo natječaj za izradu 21 spomenika splitskim velikanima, među njima i Miljenku Smoji. Prvu nagradu dobio je rad uglednog šibenskog kipara. Smojin spomenik trebao bi se postaviti, a gdje drugdje nego li na Matejuški. Figuru sam namjestio na muletu gdje stoji onaj zid. Bože dragi, pa on tu spada. Da on sjedi i gleda šta se događa tamo negdje prema... prema Belviju, jeli? Tasti gospod, će ono sad tamo, e tako, u tom smislu, on ono raspravlja i drži španjulet u ruci. Jer na koncu konaca ko je poznavao Smoju, zna da je taj čovjek gotovo i spavajuć bušio. U drugoj varijanti, Smoje se digao sa marende i gleda prema rivi. Pita se o čemu se radi. E, jedan lokalni političar i jedan novinar zagrmili su kako je spomenik o junašu Smoji provokacija i uvreda za hrvatski Split. Pojavila se i knjiga kontra spomenika, kojom se htjela razotkriti navodna Smojina izdajnička politička pozicija. Pa ja o Miljenku Smoje nikad nisam ne razmišljao kao o čovjeku koji pripada nekom političkom kontekstu, niti me je posebno zanimala njegova politička orijentacija, koje zapravo i nije bilo. Smoje je u prvom redu književnik, i to veliki književnik. Niko ne pita za privatni život Tina Vujevića, Janka Polića Kamova ili Ivoja Andrića. Njihova djela će ostati zauvijek, svi će proći veslanje, sve će proći, a djelo Miljenka Smoje će ostati zauvijek i pogađat će uvijek one koji idu na silu. Smoje nije volio politiku. Zapamtite dobro. Neću politiku u moju butinju. Politika je jedna organizacija prinude. I to prije svega prinude nad malim čovjekom, a za jedan krug manje ili više izabranih. Sekretar misli da se može s mojim zaslugama mjeriti. Ja sam bio revolucija. Ja sam vulkan koji je sve stresao. Ja sam ovo mjesto u socijalizam uveo. Ja sam prvi pokazao put. I zato ga nikad nisu razumjeli i mislili su da je on čovjek koji je protiv Tuđmana. Nije on bio protiv Tuđmana. Njemu se jednostavno ne sviđa nasilje nad ljudima.
Čim se uvuče politika, ideologija, onda ga neki glorificiraju, neki ga sotoniziraju. Smoj je uvijek bio kritičan prema režimu, odnosno prema vlasti. A sad ćemo demonstrirati spašavanje nekretnin, ča se ne kreće du, i spašavanje tajni spisi od lokalne policije. A ča to čini? Pa to su tajni spisi policije našega maloga mista. Mate, šupreš ne serijovod. Dobro te čovjek reka. Pazi, to sam tijema malo prije reći. Slušaj, Roke, poštuj kapu ako neš čovjeka. Skužaj, mate, kapu vidim, pa čovjeka ne vidim. Hajde, slušaj. Ja bi ti ja znat, ča piše u tim spisima? A ča će pisa Vengo kontra naroda? Ča piše da piše umore s njima. Jako mu je pasalo, znate ono, čovjek mora biti neograničeno slobodan i treba likvidirati svaku političku vlast. I zato i doživljava sad ovi zadnjih godina ovo što doživljava neviđeni interes za sva njegova djela. Rasprodane su sve knjige i to u više izdanja, a to je Smoje. Ti si mi u I Lepa je napisala knjigu o svojem životu i godinama provedenim u Smoju, koji joj je u tekstovima uvijek zvao ona. Sad su mu svi ponovno prijatelji, sad su svi pjesniku kojega su odbacili ponovno njegovi intimusi. Svake godine na Valentinovo, na Smojin rođendan, organiziraju se Smojine marende i dodjeljuju Smojine nagrade. Smojina marenda kao sjećanje na njega, jer je on oko marende okupljao ljude s kojima je, s kojima je on izvlačio materijale za Velo, Malo, Misto, za svoje članke. Studenti